Iva Bukovac, učenica 7. razreda u osnovnoj školi Braća Radića Pakrac i član sam zadruge Banovac. Naš mentor Martina Matić nastavnica je tjelesne i zdravstvene kulture. Vodi našu poduzetničku sekciju Šestice. Naša zadruga osnovana je 2015. godine i dobila ime po Banovcu, prvom hrvatskom novcu. Kroz ovu školsku godinu radili smo zidne sate. Dobar dan, ja sam Iva i pokazat ću vam kako napraviti zidni sat. Veličine je 30 cm. Iza smo ostavili rupu za baterije i tu smo napravili ovo za objesit. I prvo smo obojali podlogu u bijelo i sad ćemo nacrtati medvjeda. Krećemo sad sa crtanjem. I sad ćemo medvjeda obojati u sivo. Kad smo obojali medvjeda, sad ćemo mu nacrtati oči i nacrtat ćemo šape koje će predstavljati brojeve. I sad ćemo obojati oči. Iza smo stavili mehanizam i sad ćemo staviti pedaljke. Evo, to je to i naš medvjed je gotov.